NLP zaista je široko primjenjiv, a to je zato što se NLP ne bavi sadržajem, on se bavi našim procesima. NLP vam je poput električne struje. Dovoljno je da znate neke one osnovne stvari i struju možete koristiti za pranje rublja ako uključite perilicu, za kompjutere, za svjetlo koje nas okružuje, za sve mi trebamo struju. Tako otprilike je NLP. Iako se ljudi pitaju kako je to sve moguće, NLP naravno nudi objašnjenja i razloge zašto je to moguće, ali ono što je puno važnije u NLP-u je primjena. Dakle, NLP nudi vrlo jednostavne alate kako poboljšati komunikaciju, kako promijeniti neke načine ponašanja da bismo zapravo bili uspješniji, da bismo bolje živjeli svoj život.